Prije svega voljela bih vas pozdraviti i zahvaliti se na svemu. Dakle, moj rad, ni ja sama, vjerujte, ne znam kako da opišem to, s obzirom da sam dugo u noći plakala i pisala iz ne znam nepoznatog razloga, gdje sam jednostavno osjetila potrebu da iskažem ono što mladi Livnjaci zaista prolaze i nadam se da mene osobno neće dotaći takva sudbina, jer stvarno želim ostati ovdje i nastaviti svoj put i svoje ciljeve ostvarivati u svome gradu. Pa tako je, evo, danas smo bili svjedoci talenata i darova naše djece. Kroz 29. obljetnicu obrane grada Livna cilj nam je bio uključiti našu mladost, naše školarce. Jučer smo bili svjedoci sportskih događanja, a danas ovdje kroz likovne i literalne radove smo uključili naše školarce i vidjeli sav njihov raskoš i talent. Pa upravo prije ove dodjele nagrada sjedio sam u uredu, pregledao likovne radove i čitao literarne radove i doista radovi su jako emotivni, gdje možemo osjetiti kako naša djeca, naši školarci doživljavaju naš grad, naše Livno. Jednostavno to je izazvalo emociju, ja sam te radove poslikao i to ću nekad na miru pogledati i pročitati. Drago mi je da su likovne radove i u literarne radove unijeli doista svoj doživljaj, puno pozitivnoga, puno lijepe prirode na slikama, spomenika, kule, rijeke, Bistrice, svega pozitivnog, a isto tako u literarnim radovima one naše realnosti, priče o odlasku iz Livna i tako. Jednostavno, djeca i ta mladost su doista naša budućnost, trebamo se okrenuti njima i svojim primjerom i radom im pokazati kako i oni mogu u budućnosti živjeti, ali doista primjerom i radom.